Savez crkava Riječ života, iako jedna od mlađih vjerskih zajednica, sve je aktivnija i prepoznatljivija u društvu. Duhovni izazovi vode vas na njihovo najveće godišnje okupljanje. U Zagrebu je od 24. do 27. rujna održana godišnja konferencija Kršćanskog centra Riječ života. Savez crkava Riječ života vjerska je zajednica koja je u Zagrebu počela djelovati 1993. a danas ima 15 kršćanskih centara i misijskih postaja diljem Hrvatske. Smatramo svojom dužnošću navještati evanđelje u svom najjednostavnijem obliku. Naravno, za one koji već jesu to iskusili, želimo donijeti i dublju razinu zajedništva sa Gospodnom, ali to je ono što nam je u srcu. Znači, dotaći svakog čovjeka da barem upozna Isusa, da doživi njegovu ljubav, da doživi iscjeljenje, oslobođenje i druge dobre stvari koje Bog ima za nas. Riječ života crkva je karizmatskog usmjerenja kojoj je vrhovni autoritet Biblija. Iako se nedjeljom u cijeloj Hrvatskoj na bogoslužjima okuplja manje od 2000 ljudi, njezin utjecaj zbog emisije na lokalnim televizijama, časopisa, knjiga i CD-a koje izdaju znatno je veći. Na godišnjoj konferenciji uz domaćeg pastora govorili su propovjednici iz Amerike. Želim reći da je Isus Krist isti Bog, jučer, danas i zauvijek. I da sve što je radio dok je bio ovdje u svom fizičkom tijelu, radi i danas. Čini to preko svoje crkve, koje je njegovo tijelo na zemlji. Mi iz SAD-a došli smo ovamo kako bismo združili ruke i zajedno promovirali Božja djela ovdje u Hrvatskoj. Zahvalna sam što me Bog pozvao, što radim s Gospodinom i što mogu saznati sve što On želi učiniti u našem životu. I sama sam bila oslobođena mnogih stvari i ponovno sam rođena. Godišnja konferencija okupila je vjernike iz cijele Hrvatske i susjednih zemalja. Za mene konferencija vrijeme promjena i trenutak kada mi Bog govori, kada se približavam njemu, kada me usmjerava. Ohrabrenje, novi susret s Bogom, osnaženje za vrijeme koje je ispred mene. Za mene ova konferencija jednostavno primanje svježe Božje riječi. Za ovo vrijeme, za ove dane kad mi trebamo biti napunjeni, obnovljeni u srcu da mi možemo pomoći drugima. U sklopu konferencije na Zagrebačkom Žitnjaku održavao se i prigodni program za najmlađe.